Nakon poplava i klizišta koji su zadesili građane grada Tuzla, svaka vrsta pomoći je dobrodošla. Objavljen je i drugi javni konkurs za raspodjelu zemljišta za one građane koji su ostali bez svojih domova. Odluka je donijelo gradsko vijeće Tuzla 1. decembra ove godine. U konkretnom slučaju riječ je o ukupno 25 parcela koje su raspoređene na sljedećim lokacijama, 8 parcela na području katastarske općine Pasci, 9 parcela na području katastarske općine Siminhan, 4 parcela na području katastarske općine Slavinovići i 4 parcela na području katastarske općine Solna. Pravo na apliciranje imaju sve one osobe koje su na dan 4.5.2014. godine, kada je i proglašeno stanje prirodne nesreće, imale prebivalište na području općine odnosno grada Tuzle. Dalje se konkurs odnosi na osobe kojima je prirodnom nesrećom trajno onemogućeno korištenje stambenog prostora, odnosno osobe koje nisu u mogućnosti svoj stambeni prostor sanirati jer je sanacija povezana sa nesrazmjernim troškovima ili sigurnosnim rizicima. Također su konkursom obuhvaćene osobe koje nemaju nekretninu iste namjene, odnosno stambeni prostor. Dokumentacija, dakle, ista kao i na prvom javnom konkursu, svi oni koji su aplicirali na prvi javni konkurs, a koji nisu, znači, prošli, koji nisu, kojima nije prenešeno pravo vlasništva, mogu ponovno, znači, aplicirati s tim da ne podnose svu dokumentaciju osim prijavnog obrasca koji također mogu dobiti kao i prvi put besplatno u zgradi Jupitera, aleja Alije Izetbegovića, broj 4, soba 11, prvi sprat. Nakon objavljenog drugog javnog konkursa, vjerovatno će biti objavljen i treći, obzirom da je gradska uprava u procesu traženja adekvatnih parcela koje su u njenom vlasništvu, a koje ispunjavaju osnovni uslov da su geološki sigurne za gradnju, kako se ne bi ponavljao isti scenario. Nije isključeno ni da će biti objavljen i četvrti konkurs, a sve u zavisnosti od toga kolike budu potrebe stanovništva, čiji su objekti stradali u prirodnoj nepogodi.